U starom Čiču okupili su se udomitelji i članovi njihovih obitelji. Već tradicionalno druženje u organizaciji Centra za socijalnu skrb Velika Gorica okupilo je veliki broj posjetitelja. Tradicionalno druženje već više od 20 godina koje organizira Centar za socijalnu skrb Velika Gorica uz materijalnu pomoć grada Velike Gorice i s ponosom ističem da smo jedini grad i jedini centar za socijalnu skrb u Hrvatskoj koji na ovaj način potiče i održava susrete s udomiteljima. Na području grada Velike Gorice u ovom trenutku postoje 33 udomiteljske obitelji, a na području okolnih općina na brizi udomiteljskih obitelji nalazi se 80 odraslih osoba i 15 djece. Prema službenim podacima, sve je manji interes ljudi za udomljavanje djece i odraslih osoba. Nažalost, sad smo došli na 33 obitelji, lani ih je bilo negdje 38. Ne znam što je razlog tome, ali za sad je tako. Kako bi se popravila ova situacija, donesen je novi zakon koji bi trebao donijeti benefite udomiteljima. Ove godine je donesen zakon o udomiteljstvu koji je propisao obavljanje udomiteljstva kao zanimanja, što znači da naši udomitelji mogu dobivati mjesečnu naknadu, nešto poput plaće mjesečne i plaćene doprinose, znači mirovinsko i zdravstveno osiguranje, što u svakom slučaju može pripomoći u svakodnevnom obavljanju njihovih aktivnosti. Na području Zagrebačke županije u ovom trenutku ima 359 udomiteljskih obitelji. Mi moramo nekako poticati taj van institucionalni dio skrbi. Mi u socijalnom planu Zagrebačke županije smo upravo i pripremili i radili na takvoj jednoj mjeri, imali promociju udomiteljstva na način da potaknemo obitelji da se počnu baviti sa tako jednim vrijednim i humanim poslom. Mara Bucina već 30 godina udomljava djecu, a kroz njezin dom prošlo ih je 30-ak. Sa djecom raditi, to je nešto koje se ne može opisati, to se mora doživjeti. I bit je u tome što su djeca toliko iskrena, da nekada i čovjeka u svojoj iskrenosti i povrijede, ali to nije zlonamjerno, to je ono iskreno, tako oni misle. Marinu djecu život je odnio na sve strane svijeta. Jedni su u Irskoj, jedni su u Americi. Ne znam ni sama, jedni putuju Rusija, Bjelorusija, Ukrajina, mislim za svojim poslovima i tako dalje. Neki su kod obitelji, neki su bili samo u prolazu. I gledajte, život ih je odnesel na sve strane. Ali me se sjeća i to mi je prekrasno.